Čuli smo dakle Andreja Plenkovića i ministra Marina Piletića, te vidjeli detaljno predstavljanje ne samo uredbe, nego i svega što obično uvijek u ovakvim situacijama čini i predsjednik vlade i njegovi ministri, svega što se napravilo u zadnjih 8, 9, 10 godina kako bi, kao što to obično uvijek kaže Andrej Plenković, javnost znala i vidjela i čula i onda donosila zaključke, a kako bi zapravo u drugi plan pala činjenica da je Ustavni sud jednoglasno srušio stavke ovog zakona, zbog čega se uostalom vlada danas našla u ovoj poziciji da donosi ovakve uredbe. O tome, a i o drugim temama vezanima za vladu, vođenje vlade, vođenje stranke, te planove za dalje, Andreja Plenkovića prije svega, razgovaramo s našim prvim gostom danas u studiju, a to je kolega Jasmin Klarić, kolumnist i urednik portala Telegram. Dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan, još bolje vas našao. Koliko puta smo već vidjeli ovaj model zapravo kad slušamo način na koji se rješava pitanje krize, lošeg nekog trenutka i loše pozicije u kojem se našla vlada, odnosno neki ministar, a to je problema zapravo nema, nikad ga nije ni bilo. Ma, ko bi imao preciznu statistiku, to bi trebalo pripremati vjerojatno danima i izvlačiti koliko puta smo imali situaciju u kojoj se nešto jako loše dogodi, država jako loše prođe, a tvrde nam kako je zapravo sjajno. Točno smo tamo gdje smo htjeli ići. Točno tamo gdje smo htjeli ići. Evo, jučer na Media servisu vezano za recimo obnovu. Potres je jedna od kriza koja je pogodila ovu državu za vrijeme ove administracije. Naravno, u toj krizi smo poprilično propali kao i svim drugima. Sam Plenković je prije nekoliko godina rekao da obnova ide nestvarno sporo, da mu nije jasno zbog čega je to, smijenio nekoliko ministara zbog toga. A sad nam tvrdi da zapravo nije išla sporo. Jučer je rekao da su oni odmah na početku odlučili da će se ići u konstrukcijsku obnovu, a ne na brzinu samo da se popravi ono što je srušeno, nego da se gradi iznova. Ovo je još bolje, veće, nije rekao starije, ali nekako mi dođe da se kaže starije. A onda zašto se čudio da obnova ide sporo ako su na početku odlučili da ide sporo, ali kvalitetno. Ali to je ta vrsta bijega od bilo kakvog priznanja neke političke pogreške, pogrešnog poteza. Mislim, ljudi smo, svi mi odradimo bolje i lošije emisije ili napišemo bolje ili lošije tekstove. Samo naš premijer sve radi savršeno. Da, ja se nekako sve češće u zadnje vrijeme sjećam Orwellove 84. Ministarstva istine, koje ima samo jednu zadaću, a to je da svaki dan nanovo piše povijest. Da se ne možemo zapravo referirati ni na šta od prije. Dakle, nikako nema ničega prije što smo rekli, što smo učinili, što smo najavili, a na šta se zapravo danas možemo... Mislim, naravno da je ovo pretjerana analogija, naravno da ne živimo u nekoj varijanti Velikog brata i Orwellove 84. Ali princip je takav. Princip Ministarstva istine, gdje je vječno neki spin na stolu, je zapravo isti. A mislim, na prvim izborima prve kampanje HDZ je rekao da je cilj u njihovom programu je bio da mirovina bude 60% prosječne plaće. 10 godina kasnije mirovina ispod 50% prosječne plaće. Mislim da je 48%, ali nemojte me držati za riječ, nisam ja kolegica Jagoda Marić koja zna sve. To sigurno ima u malom prstu. Da, ona sigurno zna i sad vjerojatno viče na TV dok me gleda. Ali činjenica je da je to daleko od onog što je HDZ obećao prije 10 godina, ali nećemo čuti ništa o tome. Čućemo kako zapravo umirovljenici jako dobro žive i kako je prosječna mirovina u 10 godina narasla s toliko i toliko eura. I kako je puno više u odnosu na ono što je ostavila vlada prije njih. Da. A zanimljivo, vlada prije njih, to su zapravo dvije vlade, prije njih on se referira na Milanoviću, bi bila ova jedna Oreškovića u međuvremenu, koja je imala, by the way, najviši rast BDP-a sve do ovog rasta nakon covida i covid krize, kad je nakon pada išao rast jako gore. Ali nikad se ne kaže, ok, Milanovićeva vlada je napravila to i to i nije napravila to i to, ali ko je bio prije nje, šta su oni naslijedili, koja je ono stranka bila na vlasti. Ali da, zaboravili smo, ovo nije taj HDZ, ovo je neki novi. Da, i ono što također vrlo često pada u 10. plan su bitno različite okolnosti, međunarodno-financijske prije svega. Dramatično različite. Dakle, sjećamo se mjera štednje koje su bile forte Europske unije, Europske komisije, sjećamo se sad već pokojnog Wolfganga Schäublea, nekadašnjeg ministra financija Savezne Republike Njemačke, sjećamo se
se Grčke, sjećamo se načina na koji se išlo prema Grčkoj. Dakle, samo štednja. A onda smo došli u COVID, pa i nakon COVID-a u ekspanziju gdje se zapravo Europska unija zadužuje za narednih stotine generacija. I novca ima više nego ikad i sve se probleme zapravo može riješiti novcem, što je bilo nezamislivo prije 10-15 godina. Ne samo to, prije 10-15 godina mi nismo bili u Europskoj uniji. Mi nismo imali pristup europskim fondovima. Imali smo neke predpristupne koji su puno manji od ovih koji su nam sad. Znači, ne računajući ovaj nacionalni program oporavka i otpornosti, odakle dolazi najveća količina tog helikopterskog novca, sad smo od 1. srpnja 2013. članica Europske unije, imamo na raspolaganju fondove za koheziju, to znači da se siromašnijim zemljama daje više novca kako bi dostigli standard prosjeka Europske unije. I to je ogromna startna prednost koju Plenković ima, koju njegovi prethodnici niko od njih nije imao. I ja sam uvjeren da kad ekonomisti budu u budućnosti pisali povijest ovih Plenkovićevih 12 ili možda i više godina, jer bit će 12 kad mu završi ovaj mandat, da će govoriti zapravo da je ekonomski ovo za Hrvatsku uglavnom protraćeno vrijeme, jer nikakve suštinske promjene u našem gospodarstvu se nisu dogodile. Da, dvije velike reforme koje nikako da se dogode, a ponavljamo, novca nikad više, mirovinska i zdravstvena reforma. Tu zapravo cijelo vrijeme se vrtimo u krug, neovisno o tome koja vlada je tu i kada je tu, cijelo vrijeme, a ponavljamo, dakle, okolnosti za rješavanje tog problema ili barem pokušaj rješavanja tog problema nisu bile nikad bolje u odnosu na zadnjih nekoliko godina. Da, ali apsolutno ništa se na tome ozbiljno ne radi. To i sami vidimo. Znamo svi sami ko nam je bio do prije godinu dana ministar zdravstva, resorni, šta je radio, odnosno za što ga se optužuje da je radio, a njegovi su optuženici su priznali krivnju. On nije još. I nažalost mislim da je ta činjenica da je taj novac lako dostupan zapravo ugušila i najmanju inicijativu, a nije ni da je bilo previše da se poduzmu neke reforme koje se ne poduzimaju jednostavno zato jer su bolne, neko će vas mrziti zbog njih. Ne moramo govoriti samo o mirovinskoj i zdravstvenoj, jer ako želite srediti zdravstveni sustav, onda se morate nekom zamjeriti, jer ovo je, naš zdravstveni sustav je postao predvorje privatnog. Doslovno ko u nekad davnom stripu Johnny Logan, kad imate 3 trake vode pacijente u bolnicu i sad jedna je oni koji sve sami plaćaju i vodi ih u ono hotela kategorije. Oni koji plaćaju dopunsko osiguranje, njih vodi u neke onako trošnije sobe, ali ajde. Treća traka, oni koji ništa ne plaćaju, njih vodi traka kroz otvoreni prozor i baca ih sa zgrade dole. U tom pravcu ide naše zdravstvo. Samo ta činjenica je dovoljna da se vrlo ozbiljno zapitamo na šta smo mi potrošili ovih 10 godina i ovu ogromnu količinu novca koja nam je na raspolaganju za razvoj. A tu je ono vječno pitanje reforme javne uprave koja je neodvojiva od reforme financiranja političkih stranaka. Jer znamo da se političke stranke financiraju na način da za svakog, sad ćemo ovdje upotrijebiti nepopularni naziv, čatu koji sjedi negdje u nekom tijelu jedinice lokalne uprave ili samouprave se dobije neka naknada kroz koju se financira politička stranka. Da, ali mislim da to nije glavni razlog zašto svi, odnosno HDZ pogotovo, jer ovi su na svom odlasku napravili, vraćamo se opet na tu pretprošlu Milanovićevu vladu, strategiju reforme lokalne samouprave, ali niko se nije usudio doista zagristi u taj problem, zato jer trebate nekome ukinuti općinu, trebate nekome ukinuti pravo na grad, ljudi će se buniti, bit će nezadovoljni. Znamo kakvi su odnosi između susjednih gradova i općina i sela kod nas. Nisu baš u velikoj ljubavi i sad odjednom iz države kažu, ne znam, vi se morate spojiti sa susjedna 2 sela u zajedničku općinu. A čak i kad se pojave neki koji to hoće i koji to krenu raditi i koji iziđu na neki lokalni referendum, sjećamo se onog slučaja pored Vukovara, na kraju država to stopira. Država to sabotira i stopira i mislim da je ta priča o kako je ono bilo, u objedinjavanju jedinica lokalne samouprave, to država, vlada računa da je ta reforma provedena jer su oni omogućili
na papiru da se smanji broj jedinica lokalne samouprave. To što se niko nije htio dobrovoljno spojiti, a bože moj, reforma je provedena, imamo i dalje isti broj općina i gradova. Da. Andrej Plenković vjeruje da ima zapravo perspektivu pred sobom i 4. mandata. Jučer je dao intervju za Media Servis. Idemo poslušati što je rekao, pa ćemo se vratiti kratko na tu izjavu. 3. mandat, doista kratko za kraj. Jeste li se zasitili premijerske funkcije ili možda umorili? Pa nisam, kako bi se zasitio. Tek sad sam najjači. Oslabio sam puno radi srca. Nakon operacije osjećam se pun energije, entuzijazma, britak, informiran, snažan za raditi dalje ovaj posao bez ikakvog problema. Znači ako bude prilika 4. mandat? Pa zašto ne? Pa tu sam. Dok ljudi budu imali povjerenja, relativno ili relativna većina, takav je sustav, mi smo tu da radimo i dalje i to radimo sa željom da očuvamo društvenu solidarnost, socijalnu koheziju očuvati u vremenima kad smo imali i COVID, i potres, energetsku krizu, inflatorne pritiske, a da pritom nismo vidjeli realizaciju onog proročanstva SDP-a iz proljeća 2020. od 400.000 otpuštanja, nego obrnuto. Imamo 1.740.000 ljudi koji rade, pa možda i vlada nešto tu pridonijela. Svaka čast gospodarstvu, radnicima, okolnostima, sreći, ne znam kome sve ne, ali možda smo i mi nešto napravili. Sad, ovu tezu o očuvanju socijalne kohezije i neraspadu društva, mislim sad smo i komentirali dok smo slušali, kojoj se Andrej Plenković stalno vraća, kao da su se sve druge države u našem okruženju raspale. Kao da se Italija raspala, da se Slovenija raspala zbog pritisaka u covidu, Austrija se raspala. Ma ni Bosna se nije raspala, o čemu pričamo? Da, što je uspjeh do duše. Da, to je nevjerojatan uspjeh. To je samo opravdanje za činjenicu da zapravo stvari nisu tako sjajne kako ih premijer želi predstaviti. To je izmišljanje neke strašne ugroze. Naravno, moglo se dogoditi raspad socijalne kohezije, ali on se nije dogodio radi politike Europske unije prvenstveno. I ono čemu smo se malo prije, te nevjerojatne količine novca kojim su se rješavali svi problemi. Da, tako je. I to je zapravo jedini razlog. Sigurno da je vlada ima određene zasluge u tome, jer valjda su mogli i te novce potrošiti, ne znam, na uređenje vikendica na moru svojih ili nešto tako, ali nisu. Potrošili su ih na poticanje gospodarstva u vrijeme COVID krize, koji sve druge zemlje u Europi, i mislim da to nije nikakva posebna zasluga. Jednostavno smo se ponašali kao država, vlada se ponašala onako kako su se ponašali i drugi, kako je bilo jedino logično se ponašati. Uzimate sad sebi neku ogromnu zaslugu zbog toga, kao i hvaliti se s tim da je nakon 5 godina obnovljen dio kuća oštećenih u potresu. Mislim da je to smiješno. Ajmo se malo fokusirati sad na ono što je u fokusu Andreja Plenkovića u zadnje vrijeme i ne samo njega, a to je Zagreb. I sve ovo što se događa u kontekstu ili u pozadini koncerta Marka Perkovića Thompsona, gdje se stvara i gdje nije teško uočiti podudarnost nekih stavova, informacija, poruka Andreja Plenkovića i nekih drugih aktera, desnih influencera i tako dalje, o tome da zapravo u Zagrebu nešto suštinski loše se događa i nešto jako, jako ne valja. Je li tebi iznenađenje što je do te mjere, pa čak evo sad i evo recimo Andreju Plenkoviću, u fokusu Zagreb i Možemo pored živog SDP-a, ili nije? Pa zapravo SDP i Možemo iz perspektive Andreja Plenkovića se ne bi više trebalo, ne bi bilo pametno da ih previše promatra kao odvojene entitete. Oni će ići zajedno na iduće izbore. Oni su već više od godinu dana po anketama jači od HDZ-a i Domovinskog pokreta zajedno. SDP i Možemo zajedno. I Plenković u ovom trenutku, koliko god on kaže da je spreman za 4. mandat, moguće da će pobijediti, naravno, izbori su 2028. Ko zna što će biti dotad, ali on po prvi put to ne govori s pozicije favorita. On je u ovom trenutku zapravo premijer pred kojim je velika neizvjesnost ako će ići u još jednu izbornu utrku. I zato
mislim da on pokušava, da mu je lakše svoje birače galvanizirati, što bi rekao pokojni Ćiro Blažević, napadajući Možemo, jer njih doživljava s pravom kao ljeviju stranku od SDP-a i kao stranku koja će više prepast njegove birače i natjerati ih da izađu na izbore i da spriječe taj užas da se u cijeloj Hrvatskoj događa nešto slično ovom što se događa u Zagrebu za 5 godina. Između ostalog još nije vraćeno ime trga Josipa Broza Tita. Dakle, vis-a-vis toga do koje mjere je zadojena ta ljevica, odnosno onoga što se obično njoj stavlja na teret, što samo jedino želi, što je jedino čime se bavi, ali evo do ovog trenutka, što pak toj stranci koja vodi grad često se predbacuje upravo s ljevice da su potpuni fake, da oni nisu prava ljevica, da su nekakvi tehnomenadžeri, da nominalno su eto kao neka ljevica, ali lijevih politika je malo, a pogotovo ovih čak i vrlo jasno i glasno lijevih u smislu idemo vratiti trg Josipa Broza Tita jer je to najvažnije, jer je to jako važna poruka. Dakle, čak se ni to ne događa. Da. Ali eto, što bi rekao ovaj gospodin iza tebe na slici sa premijerom, jugokomunisti, ostaci jugokomunista i ekstremno lijeva sekta. Ekstremno lijeva sekta, da. A majke ti sekte ne usude se vratiti trg Josipa Broza Tita kojeg Franjo Tuđman nije dao da se promijeni. Stvarno su opaki. Da. Jel trebamo očekivati neke možda zaista izlete u politiku ili, mislim sad da se vratimo na Marka Perkovića Thompsona, ili je on, a možda i ekipa oko njega dovoljno naučila iz slučaja Škor? Ma nema šanse. Ne vjerujem. Mislim, ne vjerujem da su toliko poletjeli na snazi broja ljudi koji su došli na hipodramski koncert da bi se on sam usudio okušati u politici. Pa mislim, čovjek će, lako je govoriti nekoliko rečenica između pjesama koje si vjerojatno dogovorio s nekim prije. Lako je davati unaprijed nasnimljene video snimke kao svoje izjave i lako je obraćati se javnosti preko svoje stranice priopćenjima koje ti pišu PR stručnjaci koji su oko tebe. Ali šta kad Thompson bude morao sjesti ovako preko puta tebe, recimo, ili kad bude morao... Preko puta mene sigurno neće tako skoro. A dobro, ako krene u politiku, zašto ne? I šta kad se bude morao sučeljavati sa protukandidatima? Mislim, to su situacije u kojim se ti ne možeš postupati po skripti, moraš imati neki dar govornički, moraš poznavati politiku. Ispaćeš smiješan ako nisi pripremljen. Tako da ne vjerujem da iko ozbiljno misli da bi se Thompson mogao baciti na glavu u neke političke vode. A uostalom on je predesno jednostavno. On nema taj kapacitet da pobjeđuje. On je Tomislav Karamarko glazbene scene. Ja znamo koliko je prošao Tomislav Karamarko iako je vodio najjaču hrvatsku stranku i koaliciju od koliko je ono bilo? 7, 8, 9 stranaka 2015. Da, pa je došao na kraju u egal. Došao je u egal. Po broju zastupnika sa SDP-om, iako je imao dosta veliku prednost po anketama, ali onda to desničarenje u posljednjoj godini Milanovićevog mandata, šator, plinske boce, to je sve zapravo više, da se opet vratim na izraz, galvaniziralo birače ljevice nego birače desnice. Tako bi se dogodilo sa Thompsonom. I tako će se dogoditi u Zagrebu. Više ljudi mi je slalo poruke zadnjih dana tipa čekaj, jel Tomašević plaća Thompsonu za ovo što on radi ili mu Thompson pomaže besplatno. Jer realno ovaj napad s koncerta na zagrebačkog gradonačelnika politički u Zagrebu, ne u Čavoglavama, ne u, ne znam, Imotskom ili bilo kojem drugom kraju Hrvatske gdje je desnica jača, šta ja znam, Gospiću, Osječko-baranjskoj županiji, ali u Zagrebu to činjenica da Thompson napada Tomaševića samo može pomoći Tomaševiću. Kako misliš da će dalje funkcionirati, dakle, taj odnos prije svega HDZ-a i Andreja Plenkovića kao predsjednika vlade i Zagreba? Mislim, gomila politika, gomila projekata koji prolaze kroz Zagreb su financirani europskim fondovima, europskim novcem, a opet da bi se brojni ciljevi ostvarili koji se nacionalno moraju pokazati da su dosegnuti u smislu, ne znam, odvajanja otpada i tako dalje, su teško ostvarivi bez Zagreba. Ne, to je jedna prisilna simbioza i tu neće biti nekih promjena jer jednostavno
Hrvatska vrlo teško može bilo kakve ta mjerila koja su nužna za opravdavanje nekih europskih investicija postići ako Zagreb tu nije pri samom vrhu. I sa Zagrebom se ne može raditi ucjena kakva se radi na nižim razinama, pa čak i u drugom gradu po veličini u Hrvatskoj, u Splitu, a da ne govorimo o nekim manjim gradovima gdje se kaže vertikala vlasti je bitna. To je bitno. Onda će biti svega i para i projekata. Vertikala vlasti znači da HDZ vlada svugdje. Od općine, grada, županije do države. To je naravno odvratna politička taktika. Mislim čak i da je rubno legalna. Ali je HDZ koristi samo sa Zagrebom. To jednostavno ne prolazi. Zagreb je prevelik. Ali zato cijelo vrijeme slušamo ovo, pa čak i malo prije kad smo čuli što je imao za reći uvodno na početku, pri prve točke sjednice vlade, dogovorili smo XY tramvaja za Zagreb i Osijek, ali mi smo dogovorili tramvaje za Zagreb, mi smo dogovorili knjižnicu u Paromlinu, mi smo dogovorili a ne gradska vlast, nego mi. Da, ispada kao da se ti novci iz europskih fondova ne bi potrošili, novci koji su namijenjeni Hrvatskoj, ko da njih ne bi bilo da premijer nije svojom nevjerojatnom vještinom uspio osigurati ta sredstva za Hrvatsku. Mislim, do duše, ako ćemo pravo gledati, s obzirom na to da se uglavnom više novaca dobije zemlja koja je slabije razvijena, onda možemo možda i reći da je premijer svojom vještinom osigurao toliku količinu novaca za Hrvatsku. Jer to je glavni kriterij. Ko je siromašniji, on dobije više novaca iz zajedničkih fondova. Kako bi dosegao prosjek. Da, vrlo jednostavno. Da. Samo za kraj još, jako dugo već nismo čuli, odnosno na kapaljku slušamo Zorana Milanovića. U svim ovim ovakvim situacijama do sad prije bi on imao što za reći. Sad je međutim odlučio se na neku očito potpuno drugačiju taktiku. Je li posrijedi samo ova želja da dođe do dogovora oko veleposlanika i ne znam, svega oko čega se moraju dogovoriti predsjednik i vlada? Ja osobno sumnjam da će se ikad dogovoriti oko veleposlanika. Ja isto sumnjam. Mislim da ćemo do kraja mandata gledati otpravnike poslova, do kraja mandata Andreja Plenkovića, jer on na taj način zapravo vlada cijelim sustavom. A on ima 100% kontrolu, zašto bi pristao na 70%? Ali mi toliko nije jasnije zašto Zoran Milanović pretpostavlja da se može dogovoriti s njim i možda iz tog razloga ne kritizira toliko intenzivno javno vladu kao što je to činio ranije. Pa to, znači, cijeli ovaj drugi mandat je tako. Od pobjede na izborima u siječnju Milanović je prilično suzdržan, ne istupa često javno i kad istupi i kad kritizira vladu nije toliko žestok kao što je bio u većem dijelu prošlog mandata. S tim da treba podsjetiti da je i prošli mandat on zapravo prvu godinu se negdje do jeseni bio prilično suzdržan. Onda je otpustio sve kočnice nakon afere JANAF i uhićenja Kovačevićevog, tad predsjednika uprave JANAF-a. I one situacije sa onim klubom u Slovenskoj i svim tim džezom kojeg smo već pomalo zaboravili. Ne znam, pretpostavljam da njemu Milanoviću više odgovara u ovom trenutku da ne istupa toliko u javnosti. Mada ima nekoliko zapravo simbolički dosta jakih poteza bez davanja izjava. Recimo kad se pojavio na koncertu Fališ u Šibeniku kojeg su neki pokušali zabraniti ili kad je primio Miljenka Jergovića nakon što je na njegovoj zgradi osvanula prijetnja, a vlada se iz te prijetnje kasnije ismijavala. Tako da ne vjerujem da će Milanović šutiti do kraja mandata, zapravo siguran sam da neće, ali pretpostavljam da će gas početi davati kad bude bitnije, kad izbori budu bliži. Da. Pogotovo ako ne dođe do nikakvog dogovora, jer evo vidimo i šta je s Vrhovnim sudom, kohabitacija, drugi dio ide, tvrda kohabitacija 2:0 ide punom snagom. Da, ono što je na neki način poruka, ja sad ne znam hoće li to tako shvatiti ljudi koji sjede na Zrinjevcu, ali poruka koju se može izvući iz ove nemogućnosti dogovora je nama veleposlanici zapravo nisu ni potrebni. Sustav funkcionira bez njih. Šta će nam? Mislim, možemo mi iz Ministarstva vanjskih poslova, iz Ureda predsjednika vlade, da budemo potpuno otvoreni, delegirati otpravnike poslova i kroz njih upravljati sustavom.
Ali to je zapravo suštinska poruka svim karijernim diplomatima i svim ljudima koji se bave diplomacijom u Hrvatskoj. Suvišni ste. Vi nama niste potrebni. Postoji neko i postoji način kako mi možemo sustavom upravljati bez vas. A ne znam, možda Grlić Radman izda neku knjigu u kojoj će ponovno definirati pravila diplomacije na svjetskoj razini. Evo, mogu je on i Andrej Plenković zajedno su potpisati. Imaju u praksi ovih nekih ostvarenja na koja se mogu pozvati. Mislim, smiješno je naravno. Diplomacija ne bi tu trebala biti protočni bojler ureda predsjednika vlade i Plenkovićevog kitchen kabineta. Pogotovo u Hrvatskoj gdje je po Ustavu definirano da vlada i predsjednik Republike sukreiraju vanjsku politiku. Mi smo u neustavnoj situaciji već godinama. Da. Što se tiče toga, jel? I vjerojatno ćemo u njoj i ostati do dalje. Vrlo vjerojatno. Jasmine, hvala ti puno što si bio naš današnji gost i što si nam pomogao da malo bacimo svjetlo na neke stvari koje se događaju pred nama. Hvala na pozivu.